Sústav Easy Park Assist olakšava manevriranje pri parkiranju. Ta se funkcija aktivira pomoću gumba na središnjoj konzoli. Ugrađeno kontrolno svjetlo u prekidaču uključuje se i prikazuje se višefunkcijski zaslon. Sustav izvodi 4 vrste manevara. Bočno parkiranje vozila, okomito parkiranje vozila, parkiranje vozila pod kutom, bočno isparkiravanje. U izborniku odaberite željenu vrstu parkiranja. Okomito, bočno ili pod kutom, te potvrdite manevar. Uključite kontrolna svjetla pokazivača smjera za odgovarajuću stranu. Sve dok je brzina vozila manja od 30 km na sat, ultrazvučni senzori sustava otkrivaju i identificiraju dostupna parkirna mjesta. Kada sustav otkrije mjesto, ono se prikazuje na višefunkcijskom zaslonu i identificira se slovom P, sve dok se ne prikaže poruka stop u zvučni signal. Manevriranje se tada prepušta vozilu i vozač ne treba pokretati kolo upravljača. Međutim, vozač mora odabrati brzinu, kontrolirati gas i kočnice, te pratiti upute na višefunkcijskom zaslonu. Vozač također ima pomoć klasične pomoći pri parkiranju. Na kraju manevra na instrumentnoj ploči isključuje se kontrolno svjetlo P. Čuje se zvučni signal i poruka manoeuvre ended, manevriranje završeno.